I bajo moj, pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Često, baš često ste mi pisali, aj nam malo bolje snimi kombaj, aj nam malo bolje snim fergu, aj nam snimi auta koja vozite, ali uvjerljivo najčešće ste mi pisali, aj nam malo bolje snimi dajca. I kao što to već bude, ko čeka pa dočeka, došao je napokon i taj dan da vam bajo snimi dajca. Prije svega želim reći da mi nije bilo u planu da snimam ovako prljav traktor. Prije 2-3 dana kada sam išao iz grada, oprao sam ga na samouslužnoj praonici i htio sam ga tada snimiti, međutim ostao sam do kasno vozeći kuruz, pao je mrak, nisam mogao snimati, a već ujutro je Dalibor otišao sa njim do ore i evo on je sada u ovakvom stanju, ali nebitno, sada ću vam pustiti prvo par slika da vidite kako dajec izgleda kad je čist. E pa bajo moj, ovo je sada već prihvatljivo, kako izvana, tako i iznutra. Ovo je sada skroz druga priča, nigdje nema prašine, još da se ovo osuši malo i to je top. Stvarno dajec ne može biti nekako prljav kad se ne rade prljav poslo. Ovo je već po nekim našim standardima. I sada kada ste na slikama vidjeli kako lijepo izgleda čist dajc, sada možemo početi sa ovom recenzijom. Kao što znate, radi se o Deutz Fahr traktoru model 4065E 2020. godište i ima 75 konjskih snaga. Bajo moj, odmah na početku bi volio da stanemo u kraj raznim špekulacijama kako je ovo turski Deutz. Za ostale primjerke ne mogu garantovati, zato neću ništa ni komentarisati. Znam da ima raznih verzija, ali kod nas lično je ovo talijanski dajc, na koga se u Turskoj montiraju samo točkovi i kabina. Što se tiče zadnjih guma, one su 30-tice i nazad imamo sa oba dvije strane logično dva tega po 43 kg. Što se tiče prednjih guma, tu su u pitanju 24-ke, na njima nemamo tegove, ali zato naprijed imamo 7 tegova po 40 kg. Kasa za alat na ovom dajcu se nalazi ovdje. Mi tu imamo ključeve koje najčešće se koriste na ovom traktoru i kombaju i fergi koga imamo. Prednji kraj traktora je po meni najljepši u toj korporaciji gdje imamo i Same i Lamborghini. Tačnije, imam i mnogo ljepšu svjetlosnu grupu od Samea i Lamborghinija. Kao što vidite, imamo tu 4 prelijepa sočiva koja stvarno pružaju dobru svjetlost po noći, iako su halogena svjetla. Sviđa mi se kako su pozicionirana ta svjetla, na primjer kod Samea su jedno ispod drugog, a ovdje su fino ovako jedno kraj drugog i mnogo je lijepo, pogotovo s ovim detaljem u sredini Deutz Fahr. I odozgo ovim natpisom Deutz Fahr, vidite kako je kabina lijepo odrađena, ove linije ovdje i ovaj ovdje kao riblji rep. Stvarno meni je ovo najljepši dio traktora, ovaj prednji. Osim prednjih svjetala koja su u sočivima kao što ste malo prije vidjeli, imamo naravno i osvjetljenje na kabini, a imamo i ovdje žmigavce sa strane i pozicijona svjetla. Kada smo kod prednjih blatobrana, za razliku od nekih starijih traktora, na primjer VTZ-a kakvog sam i ja imao, kod ovih se blatobrani mogu rotirati kao što vidite. Što se tiče samog motora, on izgleda ovako, u pitanju je troklipni motor. Evo ovdje mu se nalazi turbo, ne znam šta bih vam specijalno pokazao. Suv je, a i bilo bi čudo da nije, s obzirom da je star samo 2 godine. Ono što je meni drago je pozicija akumulatora, znači veoma je pristupačan, za minut ga možete skinuti, a nije kao kod nekih traktora moraš skinuti pola plastika i limova da bi prišli akumulatoru. Što se tiče samog rezervara, on se nalazi ovdje. Neki bi rekli da je prenisko da se može probiti, ali ne može, limen je ispod. Nazad imamo one standardne poluge, znači nisu u pitanju kuke, kao što vidite. I evo kako to izgleda nazad. Španjeri se mogu štelovati u nekoliko razina, imaju ove rupe, proturite, zakukate i to je to. Kada prilazimo kabini, kao i u većini traktora srednje klase, otvara se na dugme i onda lifter odradi svoje. I onda idemo sa ova dva metalna stepenika ili dvije metalne stepenice, kako hoćete, prema gore. Tu nas prvo dočeka ovo sjedište za suvozača, koje iskreno nije nešto. Može sjediti neko nižeg rasta, na primjer da je 1,60 m, sve preko je kritično. Prvo jer nema prostora za noge, a drugo jer se sjedi ispod ovog ovdje dijela koji je niži dio kabine, kao što vidite, i udara se glavom.
To je jedna od mana ove kabine. Ali mi prolazimo kraj tog suvozačevog sjedišta i dolazimo do ovog glavnog sjedišta koje izgleda ovako i koje se šteluje ovdje u svim mogućim pozama za težinu, naslon, za primicanje naprijed, nazad. Mana ovog sjedišta je to što nema bočne naslonjače za ruke. I prva ogromna mana koju primjećujemo u Dajcu trenutno je to što je prljav. A prljav je zato što, kao što rekao, mijenjaju se stalno poslovi. Vozi se kuruz, tu bi traktor mogao biti čist, a ujutro se odmah ore snime i radi se rotor brnačom i tu već prestaje mogućnost da on bude čist. Ali da krenemo prvo sa lijeve strane vozačeve, kao što rekao, malo prije tu je sjedište, evo još ćemo jednom pokazati za suvozača. Ovdje imamo cup folder za piće, tu ja ubacujem siću, ovdje imamo jedan veći cup folder ostavu. Kada spustimo pogled lijevo, ova ručka je kvačilo kardana, povuče se gore i onda sebi palite kardan na 540, 750 ili neutral. Odmah više nje se pali prednja vuča. Po meni je to još jedna mana ovog traktora, zato što nema paljenje prednje vuče na dugme, već to ide mehanički. Međutim, možda u neku ruku i bolje, jer to elektronsko se zna pokvariti, ali u svakom slučaju po meni je mana što kod nas nije elektronsko. Tu je ručna. Također, sa lijeve strane vozačevog sjedišta se nalazi pojas koji ja apsolutno nikad nisam upotrijebio i ne planiram, a tu je još jedan cup holder u vidu ove mrežice gdje ja odlažem, na primjer, odvage. Kada pogledamo sa desne strane vozačevog sjedišta, tu nam se prvo nalazi ovaj jack, kako bih rekao, gdje se kopča sigurnosni pojas, potom ove ručke za poluge, ručni gas, pa ovdje nam se nalazi mijenjač za sporohodne i još sporohodnije brzine. Ovdje nam se nalazi glavni mjenjač sa 5 brzina. Ovdje nam se nalazi dugme za brzo dizanje poluge, znači kada kliknete brzo se gore digne i spusti, ide odmah vrh i na dno. Ovdje nam se nalaze ručice za hidrauliku, a ovdje 12 voltna utičnica za punjenje telefona. Odmah više nam se nalazi pepeljara i ovdje još jedan cup folder gdje možete ostavljati neke stvari, tako jedna pretinac, kako bih rekao. Odmah iza smo instalirali protupožarni aparat za ne daj Bože. Kada pogledamo ispred sebe, tu nam se nalazi volan koji je podesiv, kao što vidite. Malo mi je teško da to snimim, ali evo, mislim da ste vidjeli. S lijeve strane volana se nalazi reverzer za naprijed nazad i da se brzine dodatno naprijed uspore. Ispred nas je tu instrumentabla, ovdje su sve indikacione lampice, tu je količina goriva u rezervaru, obrtaj, dole udnu radni sat i na ovom digitalnom, temperatura i vamo još neki indikatori. Ispod reverzera se nalazi dugme za sve 4 žmigavca. S desne strane imamo prvo ovdje grijač, ovdje se nam se pale svjetla, ovdje nam se svira, žmigavci gore dole, a ispod je sama brava. Još jedna mana ovog traktora je ta što nema digitalnu instrument tablu, međutim tada u to godište 2020 to nije bilo, sada novi modeli imaju svi digitalnu tablu. Od nožnih komandi imamo ovdje kvačilo, kočnice koje su stvarno savršene i ekstra, te imamo ovdje nožni gas. Kada krenemo sa pregledom gornjeg dijela kabine, imamo tu jedno svjetlo za rasvjetu kabine, odmah tu je klimatronik. Na sredini su komande za brisače, brisanje, špricanje, tečnosti za brisače, prednja svjetla na kabini, zadnja svjetla na kabini, rotacija, tu su nam osigurači, tu nam je upaljač za cigare i tako dalje. Također i tu možete telefon uštekati, puniti i slične stvari, međutim mnogo je praktičnije na onoj prvoj utičnici koju sam pokazao. Tu nam je radio i još jedno svjetlo za osvjetljenje kabine. Imamo iza dva zvučnika od 50 W koji u kombinaciji s ovim radijom stvarno dobar zvuk prave i tu imamo dva ventilaciona otvora. Što se tiče prozora i vrata, mogu se otvoriti naravno oba dva vrata. Ovi bočni prozori se mogu otvoriti, kao i zadnji prozor također što se može otvoriti, i ovaj bočni također se može otvoriti. Ono što bih ja naveo kao još jednu manu, na primjer u odnosu na Same, koji je jeftiniji od Dajca, kod Samea se može i prednja šajba otvoriti, otkačite ovako ovdje i ovdje gurete prednju šajbu. I eto, braćo i sestre, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Naveo sam i neke mane, trudio sam se da budem objektivan. Mogu još jednom ponoviti, nije problem. Mana je što nemamo elektronsko paljenje duple vuče, mana je što nemamo digitalni sat.